Specijalna bolnica Sveta Katarina u sklopu svog centra za bolesti kralježnice pruža kompletnu uslugu od pregleda, dijagnostike, konzervativnog i operativnog liječenja i rehabilitacije pacijenata koji imaju bolesti kralježnice. To se odnosi na sve bolesti kralježnice, na degenerativne bolesti, prijelome kralježnice, tumore kralježnice i posebno na deformitete kralježnice. Pacijenti se javljaju sa simptomima koji uključuju bolove, iskrivljenje kralježnice ili možda neurološki ispad. To su ujedno i naše 3 ključne stvari zbog kojih se odlučujemo na operativno liječenje ako je ono potrebno. Prednosti našeg pristupa su da nema čekanja, da se ovdje može u istom danu provesti dijagnostika za sve bolesti kralježnice, sve što je potrebno, da se nakon toga može donijeti dijagnoza i da nema čekanja na daljnje liječenje, na operativno liječenje, da nema čekanja na fizikalnu terapiju, a u vaše liječenje je uključen vrhunski tim stručnjaka od kojih svaki ima i više od 10 godina iskustva u liječenju bolesti kralježnice. Moja uloga u liječenju pacijenata sa bolestima kralježnice je da ih vodim kroz cijeli taj proces. Da bi se moglo pacijenta voditi kroz cijeli taj proces, potreban je liječnik koji ima puno iskustva, koji može predviđati budućnost u nekom smislu, da kaže pacijentu šta ga očekuje u tom cijelom procesu liječenja i ono što je najvažnije, u procesu liječenja, a posebno u kirurškom liječenju bolesti kralježnice, dolazi do određenih problema. Vi trebate liječnika koji vas može provesti kroz sve te probleme na siguran način. Najčešća hitna stanja zbog kojih liječimo pacijente sa bolestima kralježnice su neurološki ispadi, deformiteti koji dovode do tih neuroloških ispada i jaki bolovi koji se ne mogu liječiti na odgovarajući način konzervativnim metodama. U tim slučajevima je najčešće potrebna hitna operacija i ovdje u bolnici Sveta Katarina pružamo pacijentima takvu mogućnost da budu dijagnosticirani unutar nekoliko sati i ako je potrebno da budu operativno liječeni kako bi se postigao što je moguće bolji rezultat, jer je to najvažnija stvar. Vrijeme je najvažniji faktor u liječenju bolesti kralježnice koje su akutne, s kojima ima velikih problema. Osteoporotski prijelomi kralježnice su jedna vrsta prijeloma kralježnice do kojih dolazi zbog slabosti kosti. Osteoporoza je sistemska bolest organizma koja posebno zahvaća kosti, dolazi do slabosti kosti, a onda takve slabe kosti dovode do prijeloma koji se događaju uz malu silu. Pacijent se može samo podići neki predmet koji je malo teži ili se naglo ustati iz kreveta i nakon toga dobije bolove koje mogu trajati mjesecima. Postoje neke minimalno invazivne tehnike kojima se takvi bolovi mogu riješiti ili deformitet koji nastane uslijed takvih prijeloma mogu se isto tako riješiti nekim minimalno invazivnim tehnikama što dovodi do brže mobilizacije pacijenta, smanjenja bolova i zapravo nastavka normalnog života unutar nekoliko tjedana. Zato je za pacijente potrebno naglasiti da ako imaju ozljedu kralježnice ili bolove kralježnice koji traju duže od tjedan ili 2, da zapravo je vrijeme da potraže savjet liječnika, da krenu sa dijagnostikom, a posebno ako bolovi traju mjesec ili 2. Onda smo gotovo sigurni da u podlozi te bolesti kralježnice postoji nešto za šta će trebati konzervativno ili najčešće operativno liječenje. Zato pozivamo sve pacijente sa bolestima kralježnice da se jave u Svetu Katarinu, jer ovdje bez čekanja jako brzo mogu doći do dijagnoze i nakon toga do kompletnog liječenja koje je potrebno.